Uskršnji ponedjeljak u Medulinu je ove godine bio rezerviran za zabavu i bogat program u kojem su uživali i odrasli i djeca. Kakva je bila atmosfera, pogledajte u sljedećem prilogu. Turistička zajednica općine Medulin uz potporu općine Medulin organizirala je manifestaciju Vazmeni ponedjeljak u Medulinu. Program i aktivnosti osmišljeni su kako bi se posjetitelji svih uzrasta zabavili na otvorenom uz tradicijske medulinske običaje. Još jedna odlična prilika da se podruže ovdje i mještani sa svojom djecom, da se svi zajedno skupa proveselimo, ali i jedan dodatni sadržaj naravno za naše goste koji trenutno boravi oko 3 do 3.500 na području Medulin Rivijere, od toga većina na sportskim pripremama na području baš Medulina. Turistička zajednica općine Medulin posjetiteljima je dijelila pince, a udruga Medulin Art pobrinula se za raznovrsne i zanimljive igre posvećene najmlađima. Evo do sad je ono uspješno završene igre potrage za šarenim jajima na ovom lijepom dijelu rive. Djeca su oduševljena, naravno i svi ostali koji su ih gledali su bili razdragani. Imamo još nekoliko igara, ona koja recimo je najzanimljivija svima. Imamo punu staklenku čokoladnih jaja, netko mora pogoditi točno koliko ih je unutra. Još nas čeka i igra sa jajetom u žlici, trka sa jajetom u žlici. Uglavnom imamo nekakve animacije i radionice, ukrase i tako, uživamo s djecom. Veliku pažnju posjetitelja privukao je i tematski fotopoint, za čije je uređenje bio zadužen studio Taft Craft. Ondje nas je dočekao i veseli Zeko. Zeko, da čujemo kako je vama danas ovdje u Medulinu. O, lijepo nam je, veselo je, ima puno djece, tako da uživamo. Vrijeme vam nije pokvarilo današnju zabavu? O, ne nikako, meni inače jako vruće, tako da ovo što puše baš mi paše. I što ste sve pripremili danas djeci? Zeka je pripremio ovaj photo point i kupili smo čokoladice, čokolatine u obliku jaja naravno i bombone. Vidjeli smo neka djeca rado se slikaju s vama, a neka malo i zaplaću. Da, nekad. Inače, mislim da je bilo uvijek jedno dijete bi se našlo da se boji. Danas bome bilo ih je dvoje. Za bogat glazbeni program pobrinuli su se El Duo, Eleonora i Luka Brgić. Jako je lijepo ispunjeno, zaista velik broj ljudi iza. Bili smo malo, ajmo reći, u nekom očekivanju, budući da je južina velika, hoće li biti kiša, neće, ljudi su svejedno došli i atmosfera je odlična. Nakon jutarnjih aktivnosti na rivi, program se nastavio u Šantaduru, gdje su održane tradicijske igre za velike i male, te zabava uz klauna Mareka. Više o ovoj temi donosimo u četvrtak u 20.30 u emisiji Medulinska kronika.